Čeka li nas neočekivano ludilo na kripto sceni u tjednima ispred nas? Znate što je rekao odvjetnik od Sam Bankmana jučer? Da će exposing everyone, sve ono što nabijate nama na nos, sve ono za što optužujete Sam Bankmana, sve ono za što optužujete FTX mjenjačnicu, sve ono što ste natovarili našem klijentu, e pa vidite gospodo, mi ćemo u tjednima koji su ispred nas otkriti sve živo što znamo o svim drugima. Svrbi malo, a ko su to svi drugi? Je li to možda Binance, je li to možda Coinbase, je li to možda Gemini, je li to možda Huobi, je li to možda Gate.io, je li to MaxC, bilo koja, mi to ne znamo. Koga će Sam Bankman povući sa sobom u provaliju? Kakve on podatke zna? Kakve dokumente ima? Kakve dokaze ima? O kome ih ima? Mi ništa ne znamo. Čeka li nas potres na kripto tržištu? Što vi mislite o tome? Napišite mi u komentar. Mene sad zanima, svi znamo, preko 100 i nešto političara, i republikanci, i demokrati, od gradonačelnika do onih na sitnim pozicijama, do ljudi u senatu, do kongresa, podmazivao je sve žive milijune dolara. Međutim, ok, to je priča koju znamo. Ovdje se njegovi odvjetnici referiraju na kripto mjenjačnicu. Koja kripto mjenjačnica je upletena, koji ljudi su umješani i ko bi možda mogao biti uzdrman? Ko će te vijesti dočekati sa strepnjom i u panici, a ko će te vijesti dočekati ono nonšalantno i boli ga briga? Znate ko će te vijesti dočekati nonšalantno i da ga boli briga? Pa samo oni ljudi koji imaju svoje kriptovalute na svojim novčanicima, koji ih čuvaju na sigurnom i ne zanima ih da li će neka mjenjačnica pasti. Vidio sam dosta komentara, Binance je too big to fail, Binance ne može pasti i tako dalje. Pa niko i ne želi rušiti Binance, po mom osobnom mišljenju. I naravno sve u ovom videu, sve u prijašnjim, sadašnjim i budućim videima je samo moje mišljenje. Nemojte ništa shvatiti kao financijski niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, vi za sebe uvijek sami donosite vaše odluke. Moje mišljenje, too big to fail, prevelik da bi ga se uništilo. Ljudi žele smanjiti utjecaj Binance-a i to ću prvi podržati, jer nije normalno da cijelo kripto tržište strepi da li će Binance kihnuti jer će se svi prehladiti. I mislim da je dobro da se pojavi i konkurencija nova i da stara konkurencija raste i mislim da je dobro da nemaju toliki utjecaj, odnosno imaju ga još uvijek, da je malo smanje utjecaj, što znači udio na tržištu, jer je zaista prevelik. Očito je nečiji cilj da se njega malo uspori, da ga se stavi u okvire i da se da prostor i drugima, jer da se ne bi dogodilo sutra da Binance ima monopol i da onda Binance upravlja sa cijelom kripto zajednicom, sa životima svih onih u kripto okruženju. Zato će biti zanimljivo što to znaju odvjetnici od Sam Bankmana i koga je to Sam Bankman odlučio utopiti. A vi sad trebate donijeti odluku isto koji ćete sljedeći video pogledat na kanalu. Palite im neki komentar, puno mi znači vaš like i komentar, a i nekoga ćemo izvući pa možda baš vi budete dobitnik.